Hrvatski nogomet živi predivne dane. Pored mene naš izbornik Zlatko Dalić, nominiran je za trenera godine u zaista velike igračke trenerske veličine Zinedina Zidana i Didiera Deschampsa. Luka Modrić ulazi u najuži izbor uz Cristiana Ronalda i Salaha. Birat će se jedan od te tri trojice kao jedan od te tri trojice trenera. Znači ovu godinu bi mogli okončati tako da imamo najboljeg nogometaša, najboljeg trenera svijeta. Pa moguća dupla kruna. Ma ne, zaista to mi je velika čast da sam uopće nominiran među tri najbolja trenera na svijetu. Najbolji trenutak moje karijere, trenerske, dosadašnje karijere, ali sigurno da toga ne bilo da nije bilo srebra i Rusije i za to su najzaslužniji reprezentativci i molim da mi zahvalite. Recite vi nam onako kakve su intimno šanse, čije su šanse veće, Lukine ili vaše, kako vi to prognozirate? Pa ja sam siguran da Luki neće poveći zlatna lopta, on je apsolutno zaslužio, bio je najbolji igrač na svjetskom prvenstvu i sad je ovo još jedna potvrda toga i siguran sam da on to dobija, a ovo vezano za mene vidjet ćemo. I meni je ovo velika čast i priznanje među tri najbolja na svijetu, zaista ogroman uspjeh, priznanje svima nama, cijelom hrvatskom nogometu, svim hrvatskim trenerima, hrvatskim nogometašima i zaista prelijepi trenuci. Prije godinu dana bili ste daleko od ovoga danas, rekao bih, trenerskom vrhu starog kontinenta. Kakav je taj osjećaj kada onako odvrtite cijelu godinu? Pa stvari se mijenjaju iz dana u dan i zaista prije godinu dana bila je takva situacija, evo sad je sasvim drugačije. Takav trenerski poziv, ja sam toga svjesan da uvijek idu jedni lijepi trenuci, nakon toga dođe nekakav pad. Nadam se će ovo naše trajati duže i bit će to još lijepi trenutak za hrvatski nogomet, ja u to vjerujem i pred nama je ono što je najvažnije europsko prvenstvo i moramo se to spremiti. Ovo je iza nas, srebro iza nas, mi smo ga proslavili, stavili smo se veliki uteg na leđa, veliki teret na leđa s tim srebrom, ali mi to možemo potvrditi dalje. Hvala vam i želim vam nove velike trofeje sa Hrvatskom. Bio je sa nama izbornik hrvatske reprezentacije.